Drastično povećanje zloupotrebe etičkih i profesionalnih novinarskih standarda Medijski savjet za samoregulaciju zabilježio je u štampanim medijima. Online mediji su, kako su primijetili u ovom tijelu, u posljednja dva mjeseca bili mnogo uravnoteženiji, a više pažnje poklanjali su i administriranju komentara. U Medijskom savjetu za samoregulaciju posljednja dva i po mjeseca imali su, kažu, mnogo posla. Najčešće kršenja novinarskog kodeksa bilježili su u štampanim medijima. Prethodni period je definitivno obilježilo izvještavanje dnevne novine Dan. Ova novina se od 15. februara nalazi u permanentnoj izbornoj kampanji, u kojoj se ne bira sredstva da diskredituje određene ličnosti i grupe, ne prezajući od potpune zloupotrebe svih etičkih i profesionalnih standarda u novinarstvu. A veće kršenje novinarskih standarda je, kako su primijetili u Medijskom savjetu, počelo nakon izbora u Beranama, ali i sa raspisivanjem lokalnih izbora u 14 opština. Bilježili su čak 45 prekršaja u štampanim medijima, a najviše ih je bilo u Danu i Vijestima. Početkom aprila je u ovim listovima bilo i tekstova bez, kako su ocijenili, valjanih dokaza. Nije riječ o redakcijskim, već o tekstovima koje su uradili MANS i OCCRP, odnosno istraživačka mreža Organized Crime and Corruption Reporting Project. Medijski savjet smatra da su za takve tvrdnje potrebni utemeljeniji dokazi. Savjet dalje smatra da su redakcije kao odgovorne za sav sadržaj objavljen na mediju morale pokazati dužnu obazrivost prema sadržajima koji nisu rezultati rada njihovih novinara i urednika. Online mediji su, kako su primijetili u savjetu, mnogo uravnoteženi. Ipak u portalu Vijesti nastavili su, kažu, sa praksom objavljivanja komentara čitalaca, čiji je sadržaj neprimjeren javnom govoru. Najčešće potpisani Anonymous Nikšić, on je očigledno iskoristio vrijeme kad apsolutno niko nije vodio računa o tome što se objavljuje na portalu, da ne čitam naravno taj sadržaj jer je krajnje vulgaran i jezik koji apsolutno nije primjeren javnom diskursu. A da tako ne bi bilo i u buduće, u Medijskom savjetu preporučuju da administratori na vrijeme uoče uvredljive komentare. O tome kakve komentare puštaju, računa su vodili Portal Analitika i CDM.